Postoje trenuci u povijesti na koje ste ponosni i koje želite posebno obilježiti, bar na okrugli jubilej. 300 je godina od kako se stara Imota u mletečko-osmanskom sukobu oslobodila turske vlasti, koja je ovim krajima izmijenila granice, pa donekle i kulturu. Posebno je svečano bilo u Imotskom, koji je slavio blagdan Gospe od Anđela i Dan grada, a događaj je na svoj način obilježio i Grudski kraj. A znakovit je u tom smislu što se prvi put obilježuje uopće obljetnica oslobođenja od Turaka ovih krajeva i Gruda koje su oslobođene zajedno sa cjelinom Imotske krajine 2. kolovoza 1717. godine. Sada je 300. obljetnica i nije se ništa događalo, zabrinut i zapitan nad tom šutnjom o biti stvari i nad takvim zaboravom, da ne kažem moći organizatora zaborava, predložio sam Hrvatskoj udruzi dragovoljaca i veterana Domovinskog rata da budu nositeljem, organizatorom ovoga projekta koji želi promišljati slobodu pojedinca, naroda i zajednice u ovoj suvremenosti i svevremenosti, gdje se živi dijalog vremena budućega i vremena prošloga događa ovdje i sad, po mjeri našega osjećanja slobode, žudnje za slobodom i volje da svjedočimo istinu na način da takovi sudjelujemo u živom dijalogu sa svijetom i sa drugim kulturama. Činjenica sama da možemo o tomu govoriti dobra je i veseli i raduje, ali situacija našega naroda ovdje je takova da se nije uspio u punini svoje samosvijesti o samobitnosti i slobodi, uspio samoorganizirati na način da imade svoje ustanove prave, sve ustanove kulture, znanosti i društva, da svoju suverenost, slobodu i konstitutivnost razvije po europskim standardima i da kao takav, kao suvereni konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini uspije uspostaviti na novim tim odnosima i temeljima suradnju, razmjenu, živu na svim poljima sa ostala dva konstitutivna i suverena naroda. Svi bi se mi slažemo s tim da bi protok ljudi i stvari i ideja trebao biti slobodan. Svi se slažemo s tim da bi granice trebale biti nevidljive i što manjim zaprekama upravo ovome što želimo postići. A glede ove granice koja dijeli jedan narod, jednu zemljopisnu, gospodarsku, kulturnu, nacionalnu, civilizacijsku cjelinu na dvoje i gdje je uspostavljena šengenska granica prije 300 godina teža od Šengena, to je doista nešto što se imade nadići i ja se duboko nadam da će se to dogoditi, mada nema naznaka u tom smislu, nema razgovora, nema dogovora, jer prije 300 godina za političkim stolom moćnika žrtvovan je jedan oslobođeni kraj, otkinut, odsječen od svoje naravne civilizacijske i kulturne i duhovne matice i uspio opstati, održati se ovdje snagom duha i snagom jedne samosvijesti koja se svakodnevno potvrđivala i najviše potvrdila u Domovinskom ratu. Fratarska uloga je i ovdje vidljiva. O povijesnoj zastavi govorio je fraj Josip Sopta. Ona je postala simbolom ne samo narodne slobode, nego i tragedije. Izgorila je naime godine 1947. zajedno s etnografskom zbirkom Franjevačke gimnazije na Širokom Brijegu, u kojoj je bila pohranjena. Jučer je na blagdan slobode predstavljena replika izvornika. U tursko doba Franjevci su 200 i više godina bili jedina institucija, hrvatska katolička institucija na ovim prostorima, i to dovoljno govori. Sa više ili manje uspjeha, ali danas znamo da je to bio uspjeh održati se uopće na ovim prostorima pred takvom silom i takvim moćnim protivnikom kako je bilo Osmanlijsko carstvo. Pa to je zanimljivo da ne slavimo pobjede. A ovdje su bile velike pobjede hrvatskih trupa, konjanika i mletačkih zajedno. Naime, ove ratove vodili su Venecija protiv Turaka. Hrvati su se borili naravno za sebe, jer to je sve išlo preko leđa Hrvata. Sve ove borbe su vođene na Hrvatskom, osim dole na jugu poslije Kreta, takozvani rat Moreji, za Kretu u Grčkoj današnjoj i neki dijelove Albanije, to je u stvari sve hrvatski prostor. Stoga je vrlo važan taj obilježavanje ovakvih obljetnica. Vi znate, Sinj kako to silno obilježava,
zahvaljujući Alki, a evo Imotski manje, a ovi prostori još i manje. Hrvatima uvijek teško, jer smo mi ovdje u Hercegovini ljudi na granici između brojnih utjecaja i vrlo teško se na granici održavati. Treba puno mudrosti, strpljivosti, ali i spremnosti na žrtvu. I upravo poznavajući se u vlastitu gen i slovu, žrtvu i ja bih rekao pa najprije u Boga, ne bi inače mogli opstati ovdje. Tu su osim Turaka kroz povijest prisutni bili i drugi osvajači. Ta žudnja za slobodom pojedinca je bila motiv da se uključe i braniteljske udruge. Pa mi kao braniteljska udruga smo prepoznali važnost ovog događaja samim time da odamo jedno dužno poštovanje hrvatskim braniteljima koji su se borili za slobodu hrvatskog naroda i ovih prostora prije 300 godina na isti način kao što se hrvatski branitelji borili za slobodu hrvatskog naroda i ovih naših prostora u zadnjem domovinskom ratu. Svi su dobrodošli Gruđani, žitelji Zapadno-Hercegovačke županije i šire i Dalmacije da budu nazočni u ovom događaju. Bilo bi nam drago da ih bude u što većem broju. Odmah uz granicu Goričani su tradicionalnim svitnjacima i zvonjavom sa stare i nove crkve Svetoga Stjepana obilježili događaj. Gorica je nekoć bila i sjedištem drevne imotske župe, takozvane stare Imote. Priča oko ove obljetnice nije završena, u planu su znanstveni skupovi i realizacija drugih projekata. Bitno je da istina ne ostane sakrivena. Nadamo se da će prekogranična suradnja dva nerazdvojena hrvatska kraja biti na korist i ponos svima.